Recite nam nešto više o vašem društvu, odakle nam dolazite? Evo, lijep pozdrav svima. Dobar dan, hvaljen Isus, kako već. Mi smo muška pjevačka skupina iz Starog Topolja, iz općine Donje Andrejevice, Brodsko-posavska županija. Oni koji ne znaju, evo, mogu se skromno pohvaliti da smo drugi puta ovdje, da nam je prvi puta bilo jako lijepo, zato smo i došli drugi puta, ali ne samo zato, nego smo došli na poziv vaše direktorice. Evo, hvala lijepo na poziv. Evo, hvala vam što ste došli, pa znači ako je drugi puta, to je već nešto, znači da vam se svidjelo prvi puta, ali tako? Evo, drago nam je da ste ovdje. Jeste li malo obišli štandove, izlagače? Što mislite, hoće se danas ovdje dobro pojesti i popiti? Pa ako je sudit po onome što je bilo prošli puta, onda sam uvjeren da hoće. Ono što smo uspjeli vidjeti u ovom kratkom vremenu je zaista su si dali svi truda i evo zaista je lijepo, ali da ćemo si mi truda da poslije nastupa i poslije ovog svega obiđemo detaljno sve pa da vidimo šta i kako će biti. Hvala vam lijepo, recite mi samo još ukratko što ćemo čuti danas od vas. Danas ćemo čuti 4 pjesme, znači čut ćemo pjesmu Staro-Topoljana, čut ćemo Slavonsko jutro, čućemo Sin sa roda Hrvatskog i na kraju tradicija iz našeg kraja je jedan onako malo bolji bečarac. Evo, hvala. Evo, radujemo se svemu što ćemo čuti. Izvolite. Yes, my next sale.
od majke i od Boga si sam roda krasoga i od majke i od Boga si sam Gospođo,
Bili.